Pozdrav svima, dobrodošli u ženski svijet, ja sam Ana i sada ću vam pokazati kako da napravite prirodni pilik. U nekoj posudi si pomiješate dvije žlice kukuruzne trupice, dvije žlice vode, pola žlice biljnog ulja. Sada to pomiješate. I prirodni peeling je gotov. Prirodni peeling nanesite kružnim pokretima na lice i poslije samo isperite mlakom vodom. Do sljedećeg gledanja, pozdrav!